Pa ja sam gledao sinoć Otvoreno i čuo sam što je gospodin Laković rekao. On je rekao da je razgovarao sa potpredsjednikom Medvedom, a taj razgovor proistekao iz navodnih, kao što je to rekao gospodin Laković, tekstova i objava kojima se nije išlo, kojima se praktično kritiziralo od ministarstva. Jutro je potpredsjednik Medved, koliko sam se s njime i čuo i koliko sam pročitao, odbio bilo kakvu povezanost sa onime što je sinoć rekao gospodin Vlahović, rekao da je to laž, da on s nikim ništa nije dogovarao, a mislim da rad ministra Medveda, kada je u pitanju posvećenost braniteljskoj populaciji, najviše o svega govori. Ono što je ova vlada i u prvom i u drugom mandatu napravila za hrvatske branitelje je dovoljno da se može istaknuti što je se napravio u tom momentu. Prema tome, apsolutno sam siguran da ono što je rekao danas potpredsjednik vlade je točno, da je to činjenica, da se on nema kome što posebno dodvoravati, ispričavati i obećavati, jer ono što njegov rad je najbolja potvrda koliko ova vlada i on osobno kao potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja brine o hrvatskim braniteljima, bilo da je donošenjem jedinstvenog zakona, bilo da recimo zakon o civilnim žrtvama Domovinskog rata, bilo o izgradnji veteranskih centara, o